Dosadašnja praksa da u inostranstvu glasači glasaju za kandidate iz svoje nacionalne grupe govori u prilog činjenici da je Dodikova prednost od preko 9000 glasova za Tadića nedostižna, tvrde u SNSD-u, jer se radi o neki 2500 glasova Srba iz inostranstva koji ne mogu značajno promijeniti ishod u trci za predsjednika Republike Srpske. Po svim pokazateljima govori da će to biti dodatni glasovi za predsjednika Dodika, dovoljno govori činjenica da nema apsolutno uslova da Ognjen Tadić može pobijediti Milorada Dodika kada se zbroje svi glasovi iz inostranstva. U SNSD-u očekuju da bi ovi glasovi mogli promijeniti rezultate izbora za srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, gdje Ivanić nad Cvijanovićevom trenutno ima prednost od 1949 glasova. Ono što mi očekujemo jeste da glasovi iz inostranstva promijene tu situaciju u korist gospođe Cvijanović, koja će prema našim procjenama podržati glasači iz inostranstva koji nose hrvatsku nacionalnost. Tako stvari stoji i dani koji su pred nama će sigurno pokazati da je SNSD bio u pravu. Ništa nije gotovo što se izbora tiče, poručuju iz SDS-a, naročito nekada su u pitanju mjesta u Narodnoj skupštini Republike Srpske, što će odlučiti i kako će se formirati vlast u Srpskoj. Nije završeno ni prebrojavanje glasova za predsjednika Republike koji određuje mandatara i da bi, sem onoga što svi znate, da SDS orijentacijono ima oko 25-26, a SNSD 29-30 mandata i ove druge stranke koje znate da idu od 8 do 6, 5, kako koja, da bi to bilo zaista samo doprinos špekulacijama. Znači, možemo realno o tome da pričamo u momentu kada znamo tačne rezultate, kada znamo ko je predsjednik Republike, kada znamo ko predlaže mandatara i kada znamo ko ima skupštinsku većinu. Savez za promjene može formirati vlast na nivou Bosne i Hercegovine, ali to se neće uraditi po svaku cijenu, poručuju iz SDS-a. Ukoliko s druge strane budemo mogli naći sagovornike koji će raditi na onom što mi želimo, a to je da zaista počnemo konačno da rješavamo probleme u ovoj zemlji, međusobnim dogovorom na bazi Dejtonskog sporazuma, sporazum dva entiteta i tri konstitutivna naroda, i ukoliko s druge strane imamo sagovornike da konačno počnemo raščišćavati kriminal i korupciju u institucijama Bosne i Hercegovine, Savez za promjene će formirati vlast na nivou Bosne i Hercegovine. Nakon svega ovoga nameće se zaključak da se pobjednici još uvijek ne znaju, a ni o formiranju vlasti neće se znati ništa dok Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine ne objavi konačne rezultate izbora.